Najveći klub zastupnika u Europskom parlamentu, Europska pučka stranka, sutra i u petak u Zagrebu organizira jubilarnu 20. konferenciju dijaloga kultura između crkava i vjerskih institucija. Ovogodišnja konferencija posvećena je temi od razumijevanja do suradnje, promicanje međuvjerskih susreta u susret globalnim izazovima. Na otvaranju okupljenima će se obratiti predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković i predsjednik Europske pučke stranke Jozef Dol. Zatim voditeljica Hrvatske EPP delegacije u Europskom parlamentu Dubravka Šuica, dok će na panelima sudjelovati brojni hrvatski ministri, hrvatski i strani europarlamentarci, stručnjaci i predstavnici vjerskih zajednica i vlada zemalja članica. Iz Brisela javlja Alen Legović, medijski savjetnik u Europskom parlamentu. Na konferenciji će sudjelovati kardinal Josip Bozanić, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, nadbiskup Želimir Puljić, rabin židovske općine Zagreb Lučano Moše Prelević, te predsjednik Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj, muftija dr. Aziz Efendija Hasanović. Od 7. do 8. prosinca predstavnici politike i vjerskih zajednica raspravljat će o ovim temama. Uloga religije u europskom integracijskom procesu, očekivanja, potencijali, granice, novi izazovi, aktualno stanje oko migracija i migrantske krize i njihove posljedice za društvo i kulturu, vjera, nasilje i mir, suradnja za međusobno razumijevanje i međuvjerski odnosi na području jugoistočne Europe. I uz predsjednika Sabora Gorana Jandrokovića, ministra pravosuđa Dražena Bošnjakovića i ministricu kulture Ninu Obuljen Koržinek, na konferenciji će govoriti i mnogi strani crkveni velikodostojnici, ekonomski patrijarh Emanuel, profesor teologije i civilnog prava iz Krakova, predsjednik biskupske konferencije pri Europskoj uniji i mnogi drugi. Najveći klub zastupnika u Europskom parlamentu, Europska pučka stranka, sutra i u petak u Zagrebu organizira jubilarnu 20. konferenciju dijaloga kultura između crkava i vjerskih institucija. Ovogodišnja konferencija posvećena je temi od razumijevanja do suradnje, promicanje međuvjerskih susreta u susret globalnim izazovima. Na otvaranju okupljenima će se obratiti predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković i predsjednik Europske pučke stranke Jozef Dol. Zatim voditeljica Hrvatske EPP delegacije u Europskom parlamentu Dubravka Šuica, dok će na panelima sudjelovati brojni hrvatski ministri, hrvatski i strani europarlamentarci, stručnjaci i predstavnici vjerskih zajednica i vlada zemalja članica. Iz Brisela javlja Alen Legović, medijski savjetnik u Europskom parlamentu. Na konferenciji će sudjelovati kardinal Josip Bozanić, predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, nadbiskup Želimir Puljić, rabin židovske općine Zagreb Lučano Moše Prelević, te predsjednik Mešihata islamske zajednice u Hrvatskoj, muftija dr. Aziz Efendija Hasanović. Od 7. do 8. prosinca predstavnici politike i vjerskih zajednica raspravljat će o ovim temama. Uloga religije u europskom integracijskom procesu, očekivanja, potencijali, granice, novi izazovi, aktualno stanje oko migracija i migrantske krize i njihove posljedice za društvo i kulturu, vjera, nasilje i mir, suradnja za međusobno razumijevanje i međuvjerski odnosi na području jugoistočne Europe. I uz predsjednika Sabora Gorana Jandrokovića, ministra pravosuđa Dražena Bošnjakovića i ministricu kulture Ninu Obuljen Koržinek, na konferenciji će govoriti i mnogi strani crkveni velikodostojnici, ekonomski patrijarh Emanuel, profesor teologije i civilnog prava iz Krakova, predsjednik biskupske konferencije pri Europskoj uniji i mnogi drugi.